Ćao svima, dobrodošli na moj kanal. Danas radimo sladoled tortu fenomenalnog ukusa, znači djeca će je obožavati. Ovdje imam 5 jaja u koje ću odmah dodati, stavila sam 7 kašika šećera unutra i to ćemo miješati, na pari raditi. Ja ću to umutiti mikserom, ali ću na najnižoj temperaturi kao što uvijek radim, jer na pari ne volim da radim. Imam ovdje šumske borovnice, 100 grama, njih sam izradila štapnim mikserom. Oreo keks isto oko Oreo keks 100 grama. Imam jednu ovu kiselu pavlaku, ide 360 grama po receptu, ali ja ću staviti ovdje 400 grama i 400 ml vrhnja za šlag. Treba će nam malo ekstrakta vanilije. Ništa se ne peče, kalup za torte promjera 20 mm i ja sam odložila okolo prozirnom folijom. Sad kad se ovako jaja lijepo uradila, ja ću ih staviti malo u frižider ili na neko hladno mjesto, mada nema sad hladnog mjesta, da se malo prohlade. Prije dodavanja, stavljanja u frižider, stavit ću malo ekstrakta vanilije i to ćemo sve izmiješati i tako ćemo ostaviti da se ohladi. Sad ćemo i izmiksati ovu slatku pavlaku. I onda ćemo dodati ovu kiselu pavlaku, sve sjediniti, izmiksati i taman ja mislim do tad da će se jaja i prohladiti, pošto sam ih kuhala na skroz niskoj temperaturi, kao da ste ih kuhali na par, ali pazite. Sad ću dodati ovu kiselu pavlaku i sve zajedno izmiješati. Kad sam ovako izmiješala, stavit ću i ovaj dio u frižider. Dok se još malo jaja prohladi, ništa tu puno ne treba. Ovu tortu je strašno lako napraviti i djeca je obožavaju. Evo ga, sad se sve lijepo prohladilo, sad ću iz ove staklene djeli sipati ovdje u jaja, pa ću pomalo umutiti. Sada ćemo odvojiti na 3 dijela ovaj fil. Jedan ćemo ostaviti ovako skroz bijel, otprilike ću ja to odvajati. Ovo će nam biti za od gore. Jedan ću, evo ova dva ću isto popoloviti, u jedan ćemo dodati Oreo keks, a u drugi ćemo dodati borovnicu. Ja mislim da je to. I sve opet dobro izmiješati.
sad ćemo u kalup sipati ovu smjesu sa Oreo keksom. Pa ćemo onda na nju sipati ovu sa borovnicama. I treći sloj ćemo sipati ovu što je samo, eto mogu reći, vanilija, pošto sam stavila ekstrakt vanilije unutra. I tortu ćemo ostaviti u zamrzivač na jedno 2-3 sata da se dobro, kao i sladoled, i zove se sladoled torta. Evo onda ćemo poslije ukrasiti malo čokoladu i u sredini ću ostaviti prazno, pa ću dodati još ovih šumskih borovnica. Imamo ovdje ovih ribizli i američke borovnice, eto tako mogu reći. Nosim tortu u zamrzivač da se dobro stegne. Evo, izvrla sam tortu, vidjeli ste kako lako. Sada ću ovdje staviti samo 60 grama čokolade i samo kašku i pol ulja. To ću otopiti i preliti okolo. Možete i preko cijeli ili samo šarati onako, pa ćemo onda ukrasiti ulje. Tortu ću vratiti u frižider dok to otopim. Inače ovu tortu naravno morate držati u hladnjaku ili zamrzivaču, pošto je to sladoled torta. Evo ga, otopila sam, znači ovdje sam stavila pošto mi je lakše ovako. Znači samo ću okolo malo da vam